Ove godine očekuje se da izvoz u IT sektoru dostigne 4 milijarde evra, a samo u prvih 5 meseci veći je za 20%. Razgovarat ćemo o odličnim rezultatima u prethodnih 10-ak godina, ali i o novim planovima. Gost jutra je ministar informisanja i telekomunikacija Dejan Ristić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, izvolite. Hvala na ljubaznom pozivu. Zaista sjajni rezultati, ministre, i ovo je evidentno već godinama unazad. Izvoz usluga iz IT sektora se od 2012. do 2023. povećao za neverovatnih 10 puta. Jeste, 10 puta. I ove godine će biti značajno veći u odnosu na ovaj uspeh iz prošle godine. Dakle, 2012. 375 miliona evra, ukupan godišnji izvoz IT usluga, prošle godine 3,44 milijarde. Ali kako je došlo do ovako velikog skoka? Počeli smo u posljednjih 10 godina, tačnije od 2012. da se sistematično, odgovorno i kontinuirano bavimo razvojem IKT sektora, dakle sektora informaciono-komunikacionih usluga, i aktivnosti, i prosto rezultat nije mogao da se ne desi kada imate u vidu kreativnost naših ljudi, radinost, spremnost da se upuste u nešto novo. Evo ga rezultat. I zaista Srbija je za 10 godina postala lider u IT sektoru u čitavom delu jugoistočne Evrope. Dakle, svi nam to priznaju i svi su impresionirani tom brzom promenom. Znate, Srbija je do pre 10 godina bila prepoznata po čitavom nizu tradicionalnih industrija i privrednih grana. Danas, kada pomenete Srbiju, jedna od prvih asocijacija jeste upravo IT. I to je nešto što je dobro, nešto što je za nas izuzetno pozitivno u svakom mogućem smislu, pre svega zbog priliva značajnih sredstava, dakle to se sada meri nekolikim milijardama evra. Sa druge strane, to utiče na smanjenje stope nezaposlenosti, to utiče na povećanje životnog standarda, to utiče na čitav niz parametara našeg privrednog razvoja i to daje jedan značajan doprinos sveukupnom privrednom i društvenom razvoju naše zemlje i našeg društva. I moram da priznam da jesam negde i ponosan što sam evo od pre par meseci deo tima Ministarstva informisanja i telekomunikacija. I kad vidite koliko je to mali tim po broju, a koliko je kvalitetan i koliko je to tim koji u stvari jeste neka vrsta servisa čitavom nizu privrednih subjekata, srpskih, inostranih, naučnih instituta, obrazovnih ustanova, Privrednoj komori Srbije i mnogim drugim resorima i oblastima, lokalnim samoupravama i sl. Shvatite u stvari da mi itekako možemo da budemo dobri, pa čak i superiorni, samo ukoliko se organizujemo, dogovorimo i budemo istrajni ili budemo srpski tvrdoglavi u onom dobrom što čini. Da, ali to nekad ume da bude najteže, to da se mi dogovorimo u Srbiji, da se organizujemo. Nekada da, ali nekada i ne. Ali rezultat nikad ne izostane. Evo ga rezultat. Koji su ključni faktori koji utiču na dobar izvoz i šta ministarstvo radi na unapređenju ambijenta za IT sektor? Pa pre svega kvalitet. Kvalitet naših ljudi, kvalitet usluga koje se nude, brojnost usluga koje se nude, brojnost različitih servisa i svega onoga što mi nudimo što domaćem, što inostranom tržištu. I kada znate da je to tržište apsolutno globalno, da ako govorimo o globalnoj civilizaciji, onda jedan od njenih prvih elemenata ili karakteristika jeste upravo taj IT sektor. I kada znate da sve što se dešava bilo gde u svetu, IT sektoru se momentalno oseti u svim drugim delovima sveta. Dakle, to je jedna oblast koja je izuzetno dinamična i, kako da vam kažem, vrlo uzbudljiva. Znači, sve ono što je pozitivno manifestuje se u čitavom svetu. Sve ono što je možda neka havarija ili nešto što je poseban izazov, momentalno se manifestuje svugde u svetu. Dakle, morate sve vreme da bdite na tom oblašću, jer su promene u deliću sekunde, u pozitivnom ili u negativnom smislu. Dakle, u tom smislu, ono što mi nudimo, to je čitav dijapazon proizvoda i usluga. To su hiljade i hiljade usluga i proizvoda koje naš IT sektor nudi ne samo domaćem tržištu, domaćoj privredi, građanima, već i inostranom tržištu. I sada je to razvijeno u toj meri da jednostavno se unapređuje iz dana u dan. Dakle, čitav niz naučno-tehnoloških parkova. Evo, uveliko gradimo Bio4 Campus. Imamo državni data centar u Kragujevcu koji je jedan od 15 takvih institucija u čitavom svetu. Tu je Institut za razvijanje veštačke inteligencije u Novom Sadu. Dakle, mi smo sada napravili jednu ozbiljnu mrežu institucija i ono što se kaže na novosrpskom stakeholdera, sa kojima je ministarstvo u kontinuiranom svakodnevnom kontaktu i naravno u kontaktu sa novim investitorima. Dakle, ne prođe dan da nam u ministarstvo ne dođe na sastanak neki novi investitor, inostrani ili domaći, koji bi želeo da ili otpočne ili unapredi svoje poslovne aktivnosti u Srbiji u oblasti... Šta je sa administrativnim procedurama? Da li se one mogu olakšati? One se kontinuirano olakšavaju, zaista, zato što ne možete očekivati da jedna tako dinamična oblast koristi administrativne procedure namenjene tradicionalnim privrednim granama. I zato mi u stvari radimo digitalnu transformaciju tradicionalnih industrija. I u tome smo vrlo uspešni. Dakle, s jedne strane se olakšavaju procedure, donose se novi zakoni, novi propisi koji omogućavaju da država prati ono što je prirodni tok jednog sektora koji je izuzetno dinamičan. Dakle, ne možete da dovedete do situacije da se odugovlači sa procedurama ili da te procedure bivaju prekomplikovane i da faktički odbijaju i domaće i strane investitore, već naprotiv morate da idete u korak sa time i da omogućavate privrednim subjektima, ponavljam, i srpskim, na što smo posebno ponosni, i inostranim, što je također referenca za našu zemlju, da nesmetano i na isti način ili vrlo sličan način kao u drugim državama, razvijenim državama u svetu, otpočinju svoj biznis ili intenziviraju i jačaju svoje poslovne aktivnosti. Izvozom IT usluga ostvaruje se značajan prihod za našu državnu kasu. To smo pomenuli na početku vašeg gostovanja. Koliki je to prihod? Pa sad ću vam reći, evo, znači prošle godine on je iznosio 3,44 milijarde evra. Ove godine u prvih 4 meseca prihod od izvoza IT usluga je veći za 20% u odnosu na isti period prethodne godine. Prema onome što mi planiramo i na čemu radimo, cilj nam je da ove godine pređemo 4 milijarde evra prihoda od izvoza IT usluga na godišnjem nivou. Dakle, da 2024. pređe tih do pre par godina apsolutno nezamislivih 4 milijarde. To i sada zvuči onako poprilično onako ambiciozno. Jeste, ali svi parametri govore u tom pravcu, intenzivno radimo. Dakle, zaista svakodnevno radimo i sa lokalnim zajednicama, sa privrednim subjektima, ponavljam, sa Privrednom komorom Srbije, sa univerzitetima, sa naučnim institutima, što je tu možda najvidljiviji spoj nauke i privrede. I to je ono što je važno. I naravno, čitav niz servisa pre svega nudimo svojim građanima i svojoj privredi, a potom i, naravno, inostranom tržištu. Šta je sada za vas najveći izazov, za vaše ministarstvo? Kako održati ovaj tempo? Verujte mi. Znate, kad postignete tako visoku lestvicu, i to traje čitav niz godina, poseban je izazov kako to održati. To su procenti, govorimo o procentu rasta prihoda od izvoza koji su među najvećima u svetu. I prosto, znate, mnoge zemlje i mnogi privredni subjekti gledaju u Srbiju. I sa poštovanjem, ali i onako, znate, neobično mi, nisu navikli. I u stvari cilj nam je da održimo, sportski govoreći, da održimo visoko tu lestvicu. I da nastavimo, da napredujemo, što znači da moramo mnogo da radimo. Još više nego do sada, da se još više umrežavamo, da još više koristimo sopstvene resurse i pre svega zarad dobrobiti naših građana, našeg društva i naše privrede, to je dakle da postavljamo više standarde, još više standarde i da ih dostižemo. I ministarstvo realizuje čitav niz projekata, kapitalnih projekata na teritoriji Republike Srbije, pomenut ću dva, koji su zaista, čini mi se, i civilizatorski. Jedno je Connecting Schools. Dakle, povezujemo više od 3800 školskih objekata na teritoriji Republike Srbije najkvalitetnijim optičkim internetom. Mi imamo između 1700 i 1800 osnovnih i srednjih škola u Srbiji, ali neke škole imaju po više objekata i izdvojenih jedinica u manjim mestima. Dakle, zato govorimo o više od 3800 školskih objekata. Taj projekat se polako privodi kraju, što omogućava našoj deci da na podjednak način pristupaju toj digitalnoj sferi i koriste digitalne alate, bez obzira da li žive recimo u Beogradu, Kragujevcu, Užicu, Nišu ili žive u nekom najmanjem selu, u nekom udaljenom kraju Srbije. Sa druge strane, ono što također radimo, uvodimo najbrži optički internet u ruralne predele Srbije i na taj način doprinosimo kvalitetu života. Sa druge strane, omogućavamo našim građanima da koriste čitav niz e-servisa, pa recimo, jedan od njih koji je vrlo zanimljiv i onako bujajući, to je e-agrar. Dakle, naši građani koji se bave poljoprivredom, voćarstvom, stočarstvom, čime god, mogu da svoje proizvode postave na platformu e-agrar i da ih na taj način također prodaju, a ne samo na klasičnim tržnicama. Modernizuje se. Apsolutno. I mnogi to koriste. I ono što bih hteo da iskoristim kao priliku i vaše gostoprimstvo, to je da pozovem naše građane da u što većoj meri otvore, u što većem broju otvore svoj privatni, lični nalog na e-upravi, Dakle, to je glavni portal sa koga možete posle da idete na specijalizovane platforme i e-usluge. To je besplatno, potrebno je 2 do 3 minuta i kada jednom otvorite svoj lični nalog, imate ga za ceo život i u ovom trenutku negde više od 2.300.000 građana Srbije ima svoj nalog na e-upravi. Ne znam da li vi imate vaš nalog na e-upravi. Pa ja mislim da imam, ali nešto sam... Trebalo bi. Nego sam imala problem sa telefonom i obrisao mi se mail i sve da vam sad ne pričam. Pre par godina kada sam ja otvarao svoj nalog, bio sam vrlo skeptičan, posebno kao istoričar. Znate, mi istoričari smo tradicionalisti. Međutim, ako je jedan istoričar uspeo za 2-3 minuta da otvori nalog... Ne, ja jesam, ali sam posle toga nešto sam čačkala, pa ne znam sad ni ništa. Fantastična je stvar. Lični dokumenti, lične isprave, e-zdravstvo, znači čitav niz e-servisa gde vi stvari završavate od kuće, sa posla, sa telefona, na ulici, u parku, dok ste sa decom. Znači, završite milion stvari bez da negde morate da odete, bez da koristite svoje vreme, da koristite te resurse, da plaćate nešto, sve vam je na jednom mestu. Tako da, ova oblast jeste izuzetno razvijena. Imamo svo pravo da budemo ponosni, ali baš zbog tog ponosa i uspeha koje postižemo moramo da budemo još odgovorniji, još vredniji i još povezaniji kako bismo iz ove naše lepe zemlje u tom smislu izvukli maksimum. Dakle, da taj prihod izvoza IT usluga iz godine u godinu nastavi da raste ovim istim dvocifrenim tempom. Dakle, lestvica je iznad 20%. Ne spuštamo ispod 20%. Znači, ne postoji ta mogućnost. Opet će nam doći pa ćemo da vidimo kakav će biti procenat. Nadamo se još bolji. Vidjela sam podatak Udruženja novinara da je ove godine znatno manji broj slučajeva ugrožavanja bezbednosti novinara, što je također interesantno. Kako vi ocenjujete medijske slobode i prava danas? Ukoliko znamo da u Srbiji deluje više od 2000 sredstava javnog informisanja, više od 2000 medija i 76 novinarskih udruženja, onda možemo da govorimo ili moramo da govorimo o medijskom pluralizmu. Dakle, jedna mala zemlja po teritoriji, po broju stanovnika, a samim tim i po broju konzumenata informacija i vesti, medijskih sadržaja, ima više od 2000 medija i 76 novinarskih udruženja. Naravno da ima izazova. Jedan od najvećih jeste bezbednost novinara. Prema podacima Nezavisnog udruženja novinara Srbije i Udruženja novinara Srbije, u prvoj polovini ove godine je za nekih 40% manje broj slučajeva ugrožavanja bezbednosti novinara u različitim oblicima, mogućim oblicima ugrožavanja bezbednosti novinara. Ono što Ministarstvo informisanja radi od prvog dana od kada je formirana aktuelna Vlada Republike Srbije, to je jedan proaktivni dijalog. Dakle, razgovor sa svim činiocima na medijskoj sceni, to su udruženja, to su pojedinačni mediji, konkretni novinari i ono na čemu mi insistiramo, to je odgovornost, profesionalizam sa jedne strane i sa druge strane poštovanje onih osnovnih standarda koje jedan profesionalac, neko poput vas, mora da poštuje. Ne samo zato što to zakon nalaže, već zato što to i lični integritet negde nalaže svakome od nas. Da svoju profesiju obavljamo, da svoje profesionalne aktivnosti obavljamo na najbolji mogući način. Izazova, dakle, ima, kao i u svakom društvu. Opet, medijska scena je globalna i mnogo toga što se dešava u svetu preliva se i kod nas. Nekada nešto dobro, češće nešto što nije dobro. I zato je važno da budemo u konstantnom dijalogu, vrlo otvorenom. Ja govorim svojim sagovornicima od prvog dana. Razgovor bez rukavica. Na svaku temu koju želite da kandidujete, svi sagovornici su dobrodošli. Ono što mene zanima kao resornog ministra, to je rad u javnom interesu. Dakle, hajde da uočimo ono što je dobro i da to zajedno razvijamo i dalje unapređujemo. Hajde da uočimo, identifikujemo ono što nije dobro i da identifikujemo načine, mehanizme, kratkoročne, srednjoročne, dugoročne za otklanjanje te pojave. Moji prvi utisi nakon nekih malo više od 2 meseca jesu pozitivni. Mnogi su se odazvali tom pozivu. Obavili smo na desetine i desetine razgovora. Obišao sam veliki broj udruženja i medija i medijskih asocijacija, pošto se sad pojedina udruženja udružuju i u posebne asocijacije i koalicije, kako to nazivaju. Sve je to sasvim primereno jednom demokratskom društvu. Dijalog smo uspostavili i ja se nadam pozitivnim rezultatima tog dijaloga, zato što niti mogu, niti želim da odustanem od onoga što jeste zacrtano, a to je dalje unapređenje oblasti javnog informisanja u našoj zemlji. Ministri, imamo još malo vremena, vola bih da se osvrnemo na još jednu, da najavimo zapravo još nešto. 19. juna biće pokrenuta online platforma domaćeg turizma Poseti Srbiju. Šta će ona sadržati i kome je namenjena? Koliko je ovo značajna stvar za naše društvo? Znate da i turizam izuzetno napreduje u našoj zemlji već čitav niz godina i mi se tu sa Ministarstvom omladine i turizma takmičimo, dva ministarstva, ko više prihoduje i ko više donosi sredstava budžetu Republike. Pa ko donosi više? Pa pazite, tu je sad mrtva trka. Mi smo malo bolji trenutno, međutim turizam nas ubrzano stiže, tako da, znate, već smo i mi digli lestvicu ministarstva. Dobro, da postoji taj takmičarski duh među ministarstvima. Ne, apsolutno, znate, onako sportski se ponašamo i rekao sam i kolegi Memiću, boga mi stižete nas, morat ćemo mi da ubrzamo malo, tako da to ide dobro. Ono što je naše ministarstvo uradilo, to je online i mobilna platforma Poseti Srbiju sa više od 3.500 lokacija u Srbiji, lokalitete i više od 1.500 manifestacija. Ona će biti, kako se to kaže, u IT rečniku lansirana 19. jula ove godine. I ona predstavlja u stvari digitalizaciju kompletne turističke ponude Republike Srbije, namenjenu pre svega stranom tržištu, ali i našem, naravno, ona je na više jezika. I imaće čitav niz pogodnosti u smislu od početka, gde se Srbija nalazi, šta je to Srbija, zašto bi trebalo da posetite Srbiju, kako doći do Srbije, šta videti, koji smeštaj odabrati, kulturno nasleđe, prirodne lepote, manifestacije, festivali, kuhinja, kulinarstvo, običaj, tradicija, sportske manifestacije i slično. Dakle, jedan magnet gde će svako ko poželi da se informiše malo više o Srbiji ili da dođe u Srbiju, na jednom mestu imati sve i ta platforma će kontinuirano biti unapređivana. I ono što hoću da kažem, evo još jedan projekat koji upravo završavamo, juče je to bilo u medijima i vidim da su svi mediji preneli pod oznakom. Poseti Srbiju, to je za 12 dana. Tako je. Gotova aplikacija. Da, ona je gotova. Ona je gotova, ona je testirana i 19. jula ćemo je pustiti, da kažem, u rad. Druga aplikacija koja je izuzetno važna, to je osavremenjivanje i proširenje aplikacije Pronađi me u kontekstu obaveštavanja u vezi sa elementarnim nepogodama i drugim havarijama. To je danas na naslovnoj strani Blica. Tako je, juče su svi mediji to preneli, dakle mi to završavamo. Šta to znači? Negde od kraja leta, početka jeseni, bit ćemo među retkim zemljama u svetu koje će imati posebnu uslugu da u slučaju bilo kakve elementarne nepogode ili nekakve havarije, nekakvog hazarda, svi naši građani dobiju ne samo SMS poruku, već i dobiju takozvanu CBS poruku, dakle audio poruku. Sa druge strane, to će moći da bude i teritorijalno lokalizovano. I svi stranci koji su na teritoriji? Tako, i ono što je važno, dakle, i svi oni koji se nađu na teritoriji Republike Srbije, bez obzira kom mobilnom operateru pripadaju. Prema našim saznanjima mi ćemo biti četvrta zemlja u Evropi koja će imati... Grčka to ima, ali tako? Ima Grčka. Bićemo četvrta zemlja u Evropi koja će imati i tu uslugu i to radimo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, tako da faktički ministarstvo koje ja vodim realizuje čitav niz servisa i onda to prepušta na korišćenje drugim ministarstvima, lokalnim samoupravama, prosvetnom sistemu i mnogim drugim činiocima u Srbiji, tako da evo već nekoliko novih servisa ćemo tokom leta imati dostupne i na raspolaganju i našim građanima i globalno. Ali verujem da ćete nam ponovo doći u goste, ministre, da ćete naći vremena pa da ćemo moći da pričamo opširnije o svim ovim temama. Hvala vam na izdvojenom vremenu sada. Hvala.